Znači oni to nešto osmisle, on nešto napiše, pa stvore glazbu. Mislim, ljudi, pa to imate problema da to pročitate. Onda to tako sugestivno otpjeva, toliko moćno, toliko lijepo, toliko tih, ne znam, nijansi u tom pjevanju. I to je ono što mene već 30 godina kod Urbana fascinira, kako to uspiješ sve tako otpjevati. Mislim, nek se drugi ne uvrijede, ali ja mislim da je on, barem za moj ukus, to imam pravo reći, naš najbolji pjevač, ne naš najbolji rock pjevač, naš najbolji pjevač. Teško je reći tko koga ovdje sanja, dok zagrlja tješi, svaka žena je sama. Ponesi što možeš ponijeti sa sobom, sve ostalo pusti. Kad kažeš Bogom, sreća prati hrabre, hrabre prati sreća, od svega što prijeti, tvoja ljubav je veća. O, predivna, nevina, pogledaj bolje, u orah pobojnosti ti izazivaš moje sreća. Prati hrabre, o, predivna, jedina, pogledaj bolje, zazivaš more. Saša Markovski, sam bi gledanja. Hvala vam najviše.